na sveučilištu se već trudimo par godina na promociji STEM područja. Činjenica je da u visokom obrazovanju većina studenata su studenti društvenog i humanističkog područja, da na neki način imamo deficit studenata STEM-a, neću sada ulaziti u razloge, međutim činjenica je da društvu trebaju STEM-ovci, činjenica je da su mnoga područja deficitarna i na sve moguće načine pokušavamo promovirati STEM kako u visokom obrazovanju, a tako naravno i u srednjem obrazovanju. Puno smo projekata pokrenuli, međutim čini mi se da ovaj projekt ima onaj potencijal koji nam je zapravo bitan. Znači ono što mi želimo, želimo da mladi ljudi već u srednjim školama shvate koliko je STEM bitan, koliko je težak ali je i zabavan, koliko konkretnih znanja korisnih, upotrebljivih i zabavnih dolazi zajedno sa STEM-om i da nam oni sa sjajnim kompetencijama koje stječu u srednjoj školi, a to je potencijal ovoga projekta u srednjim i osnovnim školama, dođu na fakultete kao zainteresirani mladi STEM-ovci koji će jednog dana biti zapošljivi i koji će učiniti da nas u ovom društvu bude bolje.